Hej ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Ja sam Leo i danas kuhate sa mnom. Današnje jelo poslastica je za mnoge, a kao što vidite u naslovu videa, to je lisnato tijesto. I ne, nema veze s povrćem i lišćem i ne, nije zdravo, ali zato je prefino. Radit ćemo dvije varijante, jednu od šunke i sira i drugu s okusom pice. Za ovu deliciju trebat ćete oštro brašno, jedno jaje, 300 g šunke, 300 g sira, origano i 500 g kupljenog lisnatog tijesta. I samo jedna mala napomena. U ovom receptu mi ćemo preskočiti izradu lisnatog tijesta i pletenice ćemo napraviti od kupovnog tijesta. Ali nemojte se ništa brinuti jer time naše jelo neće biti ništa manje fino. Jer vjerujte mi da pečene pletenice neće dugo ostati na tanjuru. Idemo mi fino zasukat rukave i krenut. Pripremite sve sastojke. Prvo lisnato tijesto otopite do razine sobne temperature, a zatim sir naribajte kako bi ga kasnije lakše mogli rasporediti na šunku. Kad ste sve pripremili, pobrašnite radnu površinu i na nju stavite komad lisnatog tijesta. Uzmite valjak i polako krenite valjati tijesto. I nemojte se brinuti, u početku je normalno da imate malo problema s valjanjem, no kako sve u životu ide, što to više radite, bit ćete bolji. Jer za lisnato se vrijedi potruditi jer se ipak u okusu sve vrati, zar ne? Sad ovdje želite dobiti oblik malo šireg pravokutnika. Zašto? Kako bi lakše mogli zatvoriti pletenicu. Pa onda dok valjate, pazite na to. I evo ga, uspjeli smo. Razvaljali smo tijesto i sad je vrijeme da napravimo resice sa svake strane koje će nam biti ključne za zatvaranje naše pletenice. Prilikom rezanja resica sredinu ćemo ostaviti praznu kako bismo u nju mogli staviti naš sir i šunku. A rezove radite ovako kao što ja radim na snimci, od unutrašnjeg dijela prema van. Resice su nam gotove i još možemo staviti šunku i sir i to je to. Slažite šunke koliko god želite, ja sam stavio oko 150 grama i bilo je čisto dovoljno. Na šunku stavite naribani sir i vi ste gotovi. Sada možete zatvoriti pletenicu i to je to. Primite resicu na jednom kraju i preklopite ju prema sredinu. Sad uzmite resicu na drugom kraju i preklopite ju prema sredini. Tako ponavljajte naizmjenično dok potpuno ne zatvorite pletenicu. Uzmite svaki kraj pletenice i premjestite ju u protvan, tepsiju, pleh, kako god to zovete, u kojem ćete peći lisnato tijesto i pripremite zdjelu jer ćemo sada raditi punjenje za drugu pletenicu, okus pice. U posudu ulijte oko 50 ml pasirane rajčice, možete i kečap, naribane šunke i sira po želji, a za prepoznatljiv okus pice potrebno je i malo origana. Sad sve dobro promiješajte i vaš fil je spreman.
Sad je samo vrijeme da razvaljamo i drugi komad tijesta na jednaki oblik i na jednaku veličinu kao i prošli. Fil naslažite po sredini i zatvorite pletenicu pa ju premjestite u protvan. Još je samo potrebno odvojiti žumanjak od bjelanjka. Tako da uzmite dvije zdjele i pripremite jaje. Jaje razbite iznad jedne zdjele i pritom zadržite žumanjak u jednoj ljusci. Žumanjak prebacujte iz jedne ljuske u drugu i pritom neka bjelanjak curi dole u zdjelu. Kada ste potpuno odvojili žumanjak, prebacite ga u drugu zdjelu i to je to. Uzmite kist, pred sebe stavite obje pletenice i kist umačite u žumanjak i premažite žumanjak preko obje pletenice. Žumanjak će nam ovdje biti izrazito koristan jer nam je on zaslužan za lijepu zlatno smeđu boju i finu hrskavu koricu. Tako da ovaj korak nemojte preskočiti. Lisnato tijesto pecite u već zagrijanoj pečnici, to je bitno, na 200 stupnjeva oko 10 do 15 minuta ili naravno dok ne dobije zlatnu smeđu boju. Prošlo je 10 minuta i naša je pletenica gotova. Samo pogledajte tu boju, to se traži. Sir je vruć i rastopljen, tijesto je hrskavo, a miris koji se širi, božanstveno. Na vama je da isprobate recept i uvjerite se sami. Ja vam želim dobar tek i uživajte ljudi. Pozdrav!